Dobro vam večer, dragi gledatelji. Moje ime je Petra. Ne, nije dobro. Da, aha, okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Gdje Samer, dole, gol! Okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Nakon svih ovih godina ne zanimamo tvoj televizor. Zanima te moj televizor, u tom i je problem. U tom i je problem našeg druženja što tebe jedino zanima, jedino na svijetu moj televizor te zanima. Zato si došao tu, jer baš moj televizor. Ne zanima me tvoj televizor. Zanima te moj televizor, jer vidim da te zanima moj Ne televizor. zanima me jer tvoj televizor. Aha, okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Aha, okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Kad ste to napravili, naravno, pokraj svakog televizora stoji otprilike jedna ovakva batina. To riješite malo na način, eto, popravite televizor. Evo ga, evo, i slika se vratila. I ne... Aha, okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Možda se čini neobičnim, ali tako se to radi. Aha, okej. Ja ću se uspjeti, ja ću kao prevoditi. Ja ću biti stvarno kao službeni prevoditelj. Uzmete jaje, obično kokoše jaje i razbijete ga. To. Uzmete. Aha, okej. Draga gospođo Barice, trenutno smo u pregovorima sa Jabukom TV i najvjerovatnije će već od sljedeće emisije naša emisija trajat krivo. Ej, jer ti gledaš kaj ovu našu emisiju, ha? Ne, a? Niti ja baš. Imaš kakvu poruku? Hvala ti puno.